Sunčane zrake obasjale su još jedan dan grada na Neretvi. Mostarci su unatoč manjoj buri iskoristili relativno ugodan dan te ga proveli van svojih domova. Mjesec siječan inače u Mostaru i Hercegovini upravo ovakav, suh sa pojačanom burom i hladnim jutrima. Što se tiče vremena, barem za Hercegovinu ili Mostar, uobičajena zima. Dakle, dosta suha zima kao što je običajno za Hercegovinu, s burom, hladna jutra, po danu to bude neki 5-6 stepeni Celzijusa, pogotovo ovaj prvi mjesec. Meteorolog Šantić nadodaje da će mjesec siječanj ostati suh, te da nas kišno vrijeme očekuje tek u veljači ili ožujku. Narednih 7 dana u Mostaru se očekuju temperature do 8 Celzijevih stupnjeva, te će vedro vrijeme zadržati i vedro raspoloženje Mostaraca. Dok bi sunčeve zrake, najhrabrije Mostarce, bez obzira na temperaturu, mogle zadržati na terasama ugostiteljskih objekata.